živi se od mora, od mriža i uza, projdu se žuji od vesla, mašklina. Crjene su oči od noći suza, žujave nam ruke su tvrde, kastina. I tu će do nas nevere i kiše, i svaki dan smo skrbljeni sve više, ipak više od sveg i od svih ljubota. A di ćete pošli, da ćete se vratiti na Iž? Sigurno ne. Zašto? Pa nema nikog. Ja ću se sigurno zapravo možda vratiti na Iž. A čo vi mislite kako će to biti kad se vi vratite? Puno druga. Hoće biti svita? Da. A dice? Mislite da se na otok Iž dovedu električna vozila, auti, motori? Pa to bi bilo super, mislim, ovdje je sve sačuvano više manje. Jedino ova stara auta, malo što sad prljaju zrak i tako. I a što mislite o našim plažama? Da li su one onečišćene i kako bi ih trebali nekako da ih očistimo? Pa, plaže su više manje sačuvane, a trebalo bi se organizirati sad kad već zatopi, pa ćemo omladina i tako da se, ko se zna plivati, ali po maske, pa ćemo po uvalama čistiti jer ima svašta bacu, poleti ovo, poleti jogurt, ovo i tako stvari. A na krovima da ljudi imaju solarne ćelije? Pa to bi bilo dobro, to bi bilo dobro, bilo bi ušteda na drugim stvarima. Ili možda vjetrenjače na Ižu? Vjetrenjače? Pa dobro, bi bilo i vjetrenjače, a sve pomalo će valjda doći. Se se prati kako je u svijetu, tako je trebalo da i mi pomalo, kad smo dio Europske unije. Što mislite o ideji da se na otok Iž dovedu električna vozila, električne punionice ili nešto slično? Najbolje je bilo da se vozila uopće ne dovozila. Nikakva vozila. Da stane prirodno onako kako je bilo prije nego su počeli trajekte voziti. A što mislite o da se na krovima ćelije? To bi moglo biti, jer to... A možda vjetrenjače? To ne. A što mislite o zagađenju okoliša? Je li zagađeno na Ižu? Pa nije još toliko, jer se smeće voze u Zadar. Na odlagalište. Kako bi vi, je li vi odlagate otpad u kući ili tu? Odlaže se, tu ima za staklo, ima za plastiku i za papir, a ovaj krupni otpad i to ide. Ovaj. Je li kompostirate otpad? Je. Ovaj projekt, odnosno deklaracija, mogla pridonijeti za otok Iž? Pa eto, najprije da se ljudi malo nauče, da malo shvate što to znači odvajati otpad. Znači, da vide što je smeće, a što je otpad. Jer tu se sve stavlja u jedan koš. Sva idra i bile vapore, prolazi tu dani uz bure i juga. Ja sam prava Iška. Rođena sam na Ižu, školovala se na Ižu. Jedino razdoblje kad nisam bila na Ižu, to je školovanje u Zadru. Suprug i ja smo završili naravno školovanje u Zadru i vratili smo se na Iž. Puni ideja i entuzijazma za životom ovdje i ljubavlju naravno prema našemu Ižu.
dugo već razdoblje gdje smo tu, život na otoku je i lipih i grubih stvari nosi. Za nas ki smo rođeni ovdje, više je lipih stvari. Vama ki živite na kopnu u gradovima, donekle je servirano sve, a mi se moramo sami potruditi za i zabavu i naći neki sadržaj. Imam curu, kćer, koja je sad udata, završila je agronomiju, dakle diplomirani inženjer agronomije, smjer ribarstvo. Moram to naglasiti da je nažalost tužno da na zadarskom području, pored toliko marikulture koja je razvijena na zadarskom području, ona nije mogla naći posla. E, tu je interesantno, ona ni stala skrštenih ruku, plakala i čekala, nego je tražila rješenje. Rješenje je za sad našla. Imam po mojoj obiteljskoj lozi, imam jedan veliki komad zemlje, kako mi rečemo, u Solinami, uvala Soline na drugom kraju otoka. U jednom komadu je 10.000 kvadratnih metara, dakle jedan hektar. Pred par godina, dakle ovo je treća godina sad, ona i njen suprug su kultivirali taj teren, dakle taj teren je bio potpuno zapušten, tamo se ni bilo od pa skoro 40 godina. Crnike su tamo bile, dakle zapušteno skroz. Oni su se toga prihvatili, kultivirali su za sad jednu 5.000 kvadratnih metara, dakle pola od toga, i pred 3 godine su posadili 1.500 sadnica artičoka. Interesantno je da moram naglasiti da su nam pomogli prijatelji naši iz Varaždina. Oni su zasadili prve s nama zajedno prve sadnice. Dosta je uspješno, oni svaki vikend, oni žive u Zadru, međutim svaki vikend su oni ovdje i svaki vikend, svaki trenutak, ako ni kiša, oni su tamo u svojoj oazi, nastavljaju dalje. Lan je bi urod dosta veliki, međutim ove godine je bila jaka zima i oni nisu mogli izdržati toliko, ali oni su se ponovo rekuperali, kako bi mi rekli. Dakle, iznikli su ponovo i sad je urod, nije niko lani, ali je ok. Što se tiče tržišta, nema problema, potražnja je velika, ove godine veća potražnja nego ponuda njihova, jer na kopnu u Zadru su dosta pozebli artičovci. Oni su sretni, dakle moja Maja, ko malo dite već je uvijek nešto čeprkala po zemlji i rekla je mama samo to ću studirati, ništa drugo. Završila je to i ona je sad u biti sretna. Njezin OPG je Maja Sučić koji je registriran na otoku, njezina adresa je ovdje. Muž je radi u Zadru, iz toga razloga oni ne mogu za sad živjeti na otoku, ali mislim da u doglednoj budućnosti planiraju se vratiti ovamo. Ne znam odgovor. Da li je, već sam naglasila da život ovdje na otoku ima svojih pozitivnosti i negativnosti. Jednostavno se treba naviknuti. Živite ovdje na otoku. Koliko će ju sad moji, dakle moja kćer i oni sad nastavljaju dalje. Oni su dalje ovu godinu, oni su proširili, proširuju. Cijelu godinu lansku su radili na prikupljanju dokumentacije za dobiti sredstva iz Europske unije. Dali su zahtjev 27. veljače, natječaj otvoren, oni su to uredno predali i dali zahtjev. Ako dobiju sredstva iz Europske unije, to će biti, onda će to biti taj pravi projekt. Tamo će staviti navodnjavanje, jer bez navodnjavanja nema ništa. Naravno, vi znate da ovdje kiše nema baš nešto puno sad, a jako je važno. Kako će to dalje, kojim smjerom? I ja se nadam da će to sve biti ok i oni se nadaju da će to biti sve lijepo. Oh, hey,